U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Iz Evanđelja po Ivanu, 19. poglavlje, stihovi od 25. do 27. Uz križ su Isusov stajale majka njegova, zatim sestra njegove majke, Marija Kleofina i Marija Magdalena. Kad Isus vidje majku i kraj nje učenika kojega je ljubio, reče majci: Ženo, evo ti sina. Zatim reče učeniku: Evo ti majke. I od toga časa uzeje učenik k sebi. Majko Gospodina i Boga našega, Isusa Krista, tvoj umirući sin predao ti je sve narode zemlje. Molimo te da sav svijet bude prosvjetljen njegovim svjetlom i svjetlom tvoga bezgriješnoga srca. Neka svi upoznaju ljubav tvoju i ljubav tvoga Sina Isusa. Na poseban način pogledaj sve one koji se nalaze u tami, jer još ne poznaju istinu Evanđelja. Daj da i oni upoznaju riječ spasenja. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Čin prikazanja blaženoj djevici Mariji po svetom Ivanu Pavlu II. Majko Marijo, povjeravamo ti sve ljude i sve narode i sve nas stavljamo u tvoje majčinsko srce. O bezgriješno srce, pomozi nam pobijediti prijetnju zla koja se tako lako uvlači u srca današnjih ljudi. Od gladi i rata oslobodi nas. Od nuklearnog rata, od neubrojivog samouništenja i svake vrste rata oslobodi nas. Od grijeha protiv života čovjeka već od prvih njegovih časova oslobodi nas. Od mržnje i ponižavanja dostojanstva sinova Božjih oslobodi nas. Od svake vrste nepravde u društvenom, narodnom i međunarodnom životu oslobodi nas. Od lakoće kojom se gaze zapovjedi Božje oslobodi nas. Od pokušaja da gasimo u ljudskim srcima samu istinu Božju oslobodi nas. Od gubitka svijesti o dobru i zlu oslobodi nas. Od grijeha protiv Duha Svetoga oslobodi nas. Oslobodi nas. Čuj, o Majko Kristova, ovaj vapaj pun boli svih ljudi. Pun boli svih zajednica. Pomozi nam snagom Duha Svetoga da pobjedimo svaki grijeh. Grijeh čovjeka i grijeh svijeta, grijeh u svim njegovim oblicima,
Neka se još jednom u povijesti svijeta očituje neizmjerna spasiteljska moć otkupljenja, moć milosrdne ljubavi. Neka ona zaustavi zlo. Neka ona preobrazi savjesti. Neka se u tvom bezgriješnom srcu za sve očituje i pokaže svjetlo nade. Amen. Krunica bezgriješnom srcu Marijinu. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao sa nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima. I u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. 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 Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije.
Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Zdravo, bezgriješno srce preblažene Djevice Marije. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako biješe na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako biješe na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Po bezgriješnom srcu Tvoje presvete Majke, odobri Isuse, neka naše srce bude po srcu Tvojemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako biješe na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Po bezgriješnom srcu svoje presvete Majke, usliši nas Isuse.
Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Po bezgriješnom srcu svoje presvete majke, usliši nas Isuse. Zdravo, bezgriješno srce, preblažene Djevice Marije. Litanije bezgriješnom srcu Marijinu. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Srce Marijino, moli za nas. Srce Marijino, stvoreno po srcu Božjemu, moli za nas. Srce Marijino, srce neoskvrnjenog začeća, moli za nas. Srce Marijino, dostojno prebivalište Duha Svetoga, moli za nas. Srce Marijino, majke vječne mudrosti, moli za nas. Srce Marijino, majke božanske riječi, moli za nas. Srce Marijino, majke lijepe ljubavi, moli za nas. Srce Marijino, u ljubavi jače od smrti, moli za nas. Srce Marijino, ranama Isusovim slomljeno, moli za nas. Srce Marijino, mačem probodeno, moli za nas. Srce Marijino, žrtvovano pod križem Gospodnjim, moli za nas. Srce Marijino, čudo srca Isusova, moli za nas. Srce Marijino, ogledalo srca Isusova, moli za nas. Srce Marijino, radosti srca Isusova, moli za nas. Srce Marijino, utjeho srca Isusova, moli za nas. Srce Marijino, što si se najviše svidjelo Bogu, moli za nas. Srce Marijino, slavo kraljevske kćeri, moli za nas. Srce Marijino,
Blago svetosti, moli za nas. Srce Marino, sliko dobrote Božje, moli za nas. Srce Marino, posrednice svih milosti, moli za nas. Srce Marino, spasenje griješnika, moli za nas. Srce Marino, snago bijednika, moli za nas. Srce Marino, utjeho zapuštenih, moli za nas. Srce Marino, prebivalište klonulih, moli za nas. Srce Marino, mire žalosnih, moli za nas. Srce Marino, utočište progonjenih, moli za nas. Srce Marino, nado umirućih, moli za nas. Srce Marino, zaštito naroda u potrebama i nevoljama, moli za nas. Srce Marino, obrano svete crkve protiv vlasti tmina, moli za nas. Srce Marino, koje si uništilo sve zablude na čitavom svijetu, moli za nas. Srce Marino, predostojne kraljice svijeta, moli za nas. Srce Marino, srce naše majke, moli za nas. Srce Marino, blagoslovljeno u vjekove, moli za nas. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj se nama. Moli za nas, sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, koji si pripravio dostojno prebivalište Duhu Svetome u srcu blažene Djevice Marije, udijeli nam milostivo da pobožno, štujući njezino neokaljano srce, uzmognemo po Tvojem srcu živjeti. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.